I kreće ludnica, prihvaćanje Bitcoin spot ETF u Hong Kongu, svi svjetski kripto portali, svi kripto mediji, svi Twitter nalozi, apsolutno svi o tome pišu, svi prenose vijesti, neki su se tamo izjasnili, izlajali da su im ovi prihvatili i tako dalje. I sad odmah Bitcoin krenuo gore, odmah oporavak, idemo spektakl, cirkus na najjače, međutim osobno bi se klonio trejdanja na osnovu te informacije, zašto u kratko ću reći, zato smo mi imali nedavno početkom ove godine informacije, da je Amerika prihvatila Bitcoin spot ETF, cijene eksplodirale, nakon toga su ovi seka rekli to nije istina, mi to ipak još nismo prihvatili, uh, hakirali su nam nalog, bla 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 i tako dalje, a onda opet veliko razočaranje, cijena dolje na najjače, znači izginuli traderi i jedni i drugi, long short, svi poginuli, nakon toga se događa situacija nakon par dana, e ipak smo mi ovo ipak evo da danas odobravamo, dogodilo se, dogodilo se što se dogodilo i na kraju Bitcoin opet neka nova eksplozija. I zato danas kad vidimo ove vijesti, ja bi svakako bio oprezan i ne bi poduzimao ništa na tržištu. Jedino što bi ja poduzeo prije nego što bilo što postane službeno je da kliknemo ovdje da zapratim najnovije vijesti na www.kriptoteme.io na našem portalu i da vidimo šta će reći regulatori kad postane službeno rećemo to je to. Do tada čekamo.